17 sati i 3 su minute. Dragi naši, jedan mostarski Slavoj je objavio svoj debitanski singl, naziva Život je jedan, Andrija Drežnjak, a danas smo ga ugostili na vašem i našem običnom radiju. Andrija, dobrodošao. Dobrodošao, bolje vas našao, lijepi pozdrav vama i dragim slušateljima širom svijeta. A baš ti glas paše za radio, znači tip top. Možemo na ti, Andrija. Naravno. E, super, automatski opuštenije. Dragi slušatelji, Andrija je objavio debitanski singl, naziva Život je jedan. Stihove pjesme napisao je hitmaker Dino Muharović, a aranžman je... Muharović. Djelo... Eto, moji naglasci. A aranžman je djelo dobro znanog Dragana Stojkovića Bosanca. Sada ste praktički pod grand produkcijom, jel tako, kad sam već spomenuo potpisan ugovor s njima? Jeste, za promociju mog prvog singla, snimanje emisija i sve ostalo što ide uz reklamu na Grand TV-u. To je ipak najjača glazbena produkcija u regiji, tako da mislim da stvarno možeš biti zadovoljan. Jeste. Ajdemo onda čuti kako zvuči pjesma za početak, pa da prokomentiramo. Može, može. Idemo. Zadnji ostajemo, uvijek bude dobro, predobro. Život zna da zaboli, a mi znamo kako otjerati bol. Osvanemo, zadnji ostajemo, pjesma, vino, poljupci. Život zna da zaprijeti, a mi samo, samo nazdravljati. Za nas nema zime, gledaj kako nas spaja merak, kako malo treba da sreću svoju nađeš, ne diži čaše praze. Život je jedan. Za nas nema zime, gledaj kako nas spaja merak, kako malo treba da sreću svoju nađeš, ne diži čaše prazne. Život je jedan. Ostajemo, i to je malo, premalo. Život zna da zaboli, a mi znamo kako otjerati bol. Osvanemo, zadnji ostajemo, pjesma, vino, poljupci. Život zna da zaprijeti, a mi samo, samo nazdravljati. Za nas nema zime, gledaj kako nas spaja merak, kako malo treba da sreću svoju nađeš, ne diži čaše praze. Život je jedan. Za nas nema zime, gledaj kako nas spaja merak, kako malo treba da sreću svoju nađeš, ne diži čaše prazne. Život je jedan. Za nas nema zime, gledaj kako nas spaja merak, kako treba da sreću svoju nađeš, ne diži čaše praze. Život je jedan.
duše prazne. Život je jedan. Život je jedan, debitantska pjesma Andrije Drežnjaka. Andrija, da te pitam, kako je bilo tijekom biranja pjesme, rada na njoj, biranje teksta? Je li bio dugotrajan proces? Proces je počeo prije godinu dana, a o tome već i o samoj pjesmi razmišljam dugi niz godina, jer se 20 godina bavim muzikom. Sa radom i upoznavanjem moga dragog prijatelja Adana Jakupovića došli smo do teksta u Sarajevu kod gospodina Dine Muharemovića i naravno meni je uvijek želja bila da pjesmu i sve ostalo rade najbolji. I uz Dinu i njegov tekst došao je gospodin Dragan Stojković, Bosanac, kojega sam upoznao preko svojih prijatelja ovdje u Mostaru. Jedan od poznatih naših Mostaraca, gospodin Garo Kovačević, koji je živio u Beogradu, je po njegovoj preporuci sam došao do gospodina Dragana Stojkovića Bosanca i onda je nastala suradnja. Prošlo ljeto, dogovor kako šta, ideje, proba samog teksta, melodije, pjevanje i to se realiziralo prije. Baš provjerena ekipa onda. Da, da. Odlično. Znači, rekao se već duge godine da se baviš glazbom. Jest. Vidio sam od 15. godine. Od 15. godine aktivno sviram, a inače sam glazbenu školu u trećem osnovnom upisao ovdje u Mostaru. A zanimljivo je i da napomenemo da je Andrija akademski likovni umjetnik. Jeste, akademiju sam završio 2007. godine na Širokom Brijegu, diplomirao sam grafku. Svaka čast. Paket, cijeli paket umjetnosti. Tako, umjetnosti, da. A Andriju na nastupima prati Boom Band, koji je okupio uz pomoć svog prijatelja klavijaturista Vedrana Ćorića. Članovi benda su bubnjar Toni Šoše, bas gitarist Luka Pavlović, gitarist Marin Opanar i prateći... Opančar. Eto, krivo napisano, nije do mene. I prateći vokal Marijana Cvitković. Tako je, to je moja ekipa, moja obitelj. Odlično. Jednim dijelom. I moram te pitati za spot, kako je proteklo snimanje, da kažeš gdje se snimalo, koliko je trajalo. A odlično, uz svoj bend i ekipu koju sam skupio, bili su moji prijatelji. Na spotu rađen je u restoranu Tabu. O, to u susjedstvu. Tako je. A ekipa koja je snimala spot je ekipa iz Bung studija, mlada ekipa umjetnika i odlični su bili. I spot je objavljen na kanalu Grand Production na YouTube-u. Jest. On već ima milijun pretplatnika, tako da je to pravi kanal, bravo. Tako je. I želio sam pitati za glazbenu scenu danas, pošto se evo zaplovio glazbenim vodama, reci nam što misliš o današnjoj estradi. Svi žanrovi se nekako miješaju međusobno, što je dobro, da nema toliko stroge podjele kao što je bilo prije. Pa, u jednu ruku jeste dobro, u neku i nije, jer za sve se treba potruditi i dat maksimum od sebe da nešto dobro ispane, a ako i nema tog nekoga ocjenjivačkog suda, onda svak može da radi sve i onda ima puno i pjevača i umjetnika, ali svaka roba ima svog kupca. Upravo tako. Pa vidiš da su sve ove emisije Zvezde, Grande i tako dalje veoma gledane, pa te moram pitati za to što misliš o silnim tim natjecateljskim emisijama i tako dalje. Pa to je dobro za mlade ljude, dobra reklama, mogu dosta toga naučiti iz tih emisija, imaju tamo u žiriju, u Grandu odlične mentore. Ali kad smo već kod njih, oni stvarno jesu od onih koji naprave nešto od tih ljudi što nastupaju tamo, jer ima dosta emisija i šova koji budu tamo, znači kandidati i pobjede i sve to, i na kraju nema neke karijere, ali u Grandu se baš potrude za njih. Oni to rade, ja sam gore već godinu dana u Beogradu, to je jedna industrija, to milijun pjevača dolazi svaki dan. Milijun studija, snimanja, emisija, evo i ja ću za par dana ići gore da snimam prvu emisiju Grand Cocktail, 3.6. bit će live isto uživo. Znači možemo te gledati na Grand televiziji. To je ponedjeljak u 8 sati, na večer će biti. Odlično. Prva emisija. Sada ćemo malo na reklame pa ću te pitati za buduće planove. Može.
Dragi slušatelji, danas nam je u studiju Andrija Drežnjak. Ima novu pjesmu koja se zove Život je jedan. Andrija, svaka čast na poruci, ja se slažem. Život je jedan i treba ga proživjeti. Tako. Bez puno razmišljanja i stresa, stresiranja to ne valja. Pričali smo o pjesmi i o spotu, a ne mogu te ne pitati koji su budući planovi, gdje, kamo, kuda. Što se tiče pjesme, sad ćemo pustiti jedno vrijeme da se zavrti, kao što kažu, moja pjesma Život je jedan, i onda idemo dalje, suradnje sa svim onima koji pašu i mom načinu izvođenja i aranžmanima. Naravno da ću ostati u suradnji sa gospodinom Draganom Stojkovićem, Bosancem i Dinom Muharemovićem i Grand TV-om, jer ona je moja prva diskografska kuća. Mislim da ću i dalje izdavati pjesme za njih. Nastupa već ima, a sa svojim bendom već radimo na pripremi za svirke i promociju ljetno u klubovima i šire. Da, baš sad ljeto sad dolazi, tako ne sumnjam da ima angažmana. Ima. Odlično. Nekad i previše da treba odmoriti malo. Biće toga, biće još pogotovo pjevaš žanr koji stvarno mladi vole i ljudi da. Ovdje vole bez da se kriju, ne znam, da budu, ono, treba biti iskren pa reći da se to najviše sluša. Mi moramo svi znati da smo sa Balkana i Balkan je jedan. Tako je, slažem se. I ponegdje možda više u Hrvatskoj ima više takvih i radio postaje sve sa cenzurom, da se cenzurira malo ako je žešća glazba ovo, ono. Da. Mislim da valja ljudima dati sve pa da odluče što im je najdraže. Problem, pogotovo s pjesmama kao što je moja i sličnim, da. To su odlične pjesme i za slušati i za uživanje i sve. Tamo sam u novinskom članku naveo da poštujem rad i cijenim, i jedni od uzora da su Hare Džinović i Halid Bešlić odlični pjevači, odlični muzičari, karijera i zadnjih odlična. Slažem se. A malo prije se spomenuo dakle, da ti je prijatelj Adnan Jakupović, tako da ćemo sad, kad završimo intervju, baš pustiti njegovu, što ti kažeš, razglednicu, odnosno posjetnicu tako, Mostarska. Tako pjesma koju baš vole i naši slušatelji, a siguran sam da će to biti. Ja je sam, volim i na svim nastupima je pjeva. Još pogotovo onako lokal patriotski. Tako. Dragi Andrija, hvala što si nam došao i rekao nešto više o svojoj debitanskoj pjesmi, koju želimo mnogo uspjeha, kao i cjelokupnoj karijeri. Hvala i tek vama. Tek je počelo i vjerujemo u tebe. Tako je, život je jedan. Slažem se.